Prije svega pozvala bih sve građane, naravno uključujući stanovnike i stanovnice Novog Sarajeva, da izađu na izbore, da zajedno sa nama preuzmu odgovornost. Mislim da je to izuzetno važno. Posebno bih pozvala mlade ljude da izađu na izbore i da zajedno sa nama učestvuju, aktivno učestvuju u kreiranju općine u kojoj žele živjeti i raditi. To za našu stranku znači općina koja će sa administrativnog budžeta preći na razvojni budžet, koja će aplicirati za evropske fondove, koja će dosadašnji budžet od 20.000 maraka za opremanje svih osnovnih škola općine Novo Sarajevo značajno povećati. Znači, glasat ćemo za reviziju trenutne strategije za mlade koja je potpuno neprihvatljiva i koja iznosi svega 75.000 km-ova, što je manje od cijene službenog vozila općinskog načelnika. Glasat ćemo znači, i borit ćemo se za općinu u kojoj ćemo sistemski ulagati u mlade poduzetnike i poduzetnice, kao i stimulisati postojeće poduzetnike i poduzetnice da zapošljavaju ljude i generalno voditi jednu politiku, boriti se za jednu humanu, zelenu, emancipovanu, razvijenu općinu koja suštinski otvara vrata svojim građanima i predstavlja sviju njih.